Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite Repliku. Moj današnji gost je Milivoj Špika, gradski zastupnik BUZ-a i predsjednik te stranke. Gospodine Špika, dobro nam došli ponovno na Mrežu TV. Hvala vam lijepo na pozivu, dobro vas našao. Evo, sutra je na rasporedu još jedna sjednica Gradske skupštine, 27. po redu. Imate puno točaka na dnevnom redu. To je relativno. Može biti relativno mali broj točaka, a da sjednica traje do jutarnjih sati, a može biti i 50 točaka da ona završi u poslijepodnevnim satima. Dakle, nikad se ne zna, ovisi o raspoloženju, ovisi o predlagatelju i kvalitetnoj prezentaciji i prijedloga, ovisi o raspoloženju zastupnika. Da. Dakle, teško je to predvidjeti. A možda se i na drugi dan isto razvuče. Može se svašta dogoditi. Nikad ne reći nikad. I takovih je slučajeva bilo da je sjednica trajala 2 dana. Evo, konačno je nakon puno mjeseci došla točka vezana za Svetice, za sportski rekreativni centar na Sveticama. Gradonačelnik Bandić kazao je kako je on sve riješio sa Kaptolom što se tiče zemljišta. Što vi kažete na cijelu tu situaciju? Pa ako je gradonačelnik rekao da je to sve riješeno, da je očito i sve to riješeno. Sačekat ćemo sutra da vidimo prezentaciju predlagatelja, odnosno gospodina Bandića, za cijeli taj projekt koji je inače izuzetno vrijedan, dobar, i mislim da je to nešto što bi Zagrebu dobro došlo, naravno ukoliko se podudare sve ostale pretpostavke da bi se takav jedan projekt realizirao. A ja vjerujem da jesu. Pretpostavljam onda da ćete i podržati taj prijedlog, vi kao klub? Pa u ovom trenutku bi bilo nekorektno reći da li hoćemo ili nećemo, budući da klub zastupnika HDZ-a, BUZ-a i HSP Ante Starčević po popodnevnim satima ima, zapravo večernjim satima, imat će sjednicu kluba, pa ćemo se dogovoriti na koji način ćemo nastupiti. 11.6. imat ćete i tematsku sjednicu analiza zagrebačkog sporta. Vi ste bivši vrhunski sportaš, trener, profesor kineziologije. Pa kako vi ste bili u toj branši, kako gledate na to financijsko stanje u zagrebačkom sportu? Brojni klubovi su u gubicima velikim. Gledajte, biti će to, čini mi se, maratonska sjednica, obzirom da će svakako jedan dio zastupnika inzistirati na priči o pojedinom sportu. No, problem sporta u gradu Zagrebu i općenito problem sporta u Republici Hrvatskoj nije problem jednog košarkaškog kluba, jednog rukometnog ili vaterpolo kluba. Problem je dosta dublji. Dakle, sama organizacija i ustroj sportskih kolektiva u Republici Hrvatskoj poprilično kaska za vremenu u kojem mi jesmo. Ovo je 2015. godina, a čini mi se da su mnogi klubovi i mnoge uprave tih klubova daleko iza nas, da ne kažem nekoliko desetljeća. Dakle, ovdje imamo nekoliko problema. Jedan je sam ustroj kluba, drugo je činjenica da je Hrvatska članica Europske unije i da temeljem određenih zakonskih propisa, pa dakle i direktiva, treba uspostaviti određene odnose prema tim sportskim klubovima, a treće, to je konstantan nedostatak financijskih sredstava na razini jedinica lokalne samouprave koje ne mogu financirati profesionalni sport. I tu je sad jedan veliki problem. Dakle, naši klubovi su naučili da na neke načine, zaobilazno ili kao god hoćete, dobar dio tih sredstava koji su za mlađe uzrasne kategorije, dakle u pravom smislu riječi novac jedinica lokalne samouprave koji je namijenjen za razvoj sporta, znale naći način kako da ih transferiraju u neke druge stvari za koje taj novac ne bi se smio utrošiti. Da ne kažem da dobar dio tih klubova egzistira na način i sa planiranim sredstvima koji su daleko iznad mogućnosti ostvarivanja njihovih prihoda. A onda opet sa druge strane imamo žalosnu činjenicu da je u ovom trenutku kompletno gospodarstvo u Republici Hrvatskoj na najnižim granima od neovisnosti i da sponzori baš i ne hrle na neke naše klubove, bez obzira što su oni u Hrvatskoj, u navodnike, i vrhunski, dakle svaki klub koji je na najvišem rangu natjecanja se smatra da su oni vrhunski sportaši, da je to vrhunski sport, međutim ne mora biti, a posebice je to jasno kad vidimo i kad kompariramo neke naše klubove u srazu sa klubovima iz Europe koji kažu isto tako da su oni vrhunski ili da su tako u navodnike prva liga. Dakle, problem koji jeste sa sportom u gradu Zagrebu nije problem kojega će grad Zagreb moći riješiti sam. Dakle, ovu problematiku moramo rješavati zajedno i sa Vladom Republike Hrvatske
i sa resornim ministarstvom. Ako toga ne bude, ako ne bude zajedničkog jednog dogovora, oko svega toga iznalaženja načina kako taj problem riješiti, problemi će se samo će se umnožavati. Vidite sami, evo sad imamo problem, predstečajna nagodba Cibone je bila, ali ono što se danas događa Ciboni za mjesec, 2 ili godinu dana će se dogoditi manje više svim klubovima koji su u najvišem rangu takmičenja, izuzev recimo Zagrebačkog nogometnog kluba Dinamo koji je jedan specifikum i on u ovom trenutku je sasvim van svih ovih problema, a i njihovih financijskih problema posebno. Dobro, nogomet je uvijek nekako druga priča, uvijek je na broju 1. Znači, rekli ste da se treba dogovoriti sa Vladom Republike Hrvatske, znači Zagreb neće možda iz svog proračuna isfinancirati, pomoći tim klubovima, a i sljedeće godine su i na rasporedu Europske igre i u Zagrebu i u Rijeci i trebaju se mnogi sportski objekti još urediti. Hoće li se to moći uopće dogoditi? Gledajte, sve ovisi o tome koliko će biti vlada na dispoziciji gradu Zagrebu i koliko će grad Zagreb moći izdvojiti financijskih sredstava da bi se mogli neki objekti revitalizirati ili čak neki izgraditi. Vi sami znate da je obzirom na korekciju na porezne izmjene, da je Zagreb ostao bez gotovo 780 milijuna kuna svojih proračunskih prihoda, dakle porez na dohodak, i to je direktna posljedica štetna za grad Zagreb. Kažu neki i vole često puta istaći, posebno ljudi iz političkog vrha države, da je sport naš najbolji promotor države u svijetu. Pa ako je sport najbolji promotor, onda bi se svakako po logici stvari trebala uključiti i turistička zajednica, dakle resorna ministarstva, da bi pomogli određenim klubovima da što je moguće više i kvalitetnije afirmiraju Hrvatsku u svijetu, dakle jedan od načina. Ali kažem, do sada te suradnje nije bilo u dovoljnoj mjeri jer su klubovi bili prepušteni sami sebi, pa se svak nalazio kako je znao i umio. To je sad došlo do kraja jer tako više naprosto neće moći funkcionirati. Vidjet ćemo onda kako ćete raspravljati na toj tematskoj sjednici 11. lipnja. Dali ste mi jedan zanimljiv podatak da je u Zagrebu 1800 stanova da se koristi bespravno i 2100 poslovnih prostora. Da, o čemu se radi? Ja sam prije nekoliko dana dobio tvoj podatak i evo da se i malo ogradim, iskreno se nadam da su me dezinformirali. Međutim, osobe od kojih sam taj podatak dobio mi ipak daju nadu da je taj podatak točan. Doduše, to je žalosna činjenica, ali da, u ovom trenutku negdje oko 1800 stanova u gradu Zagrebu se koristi na nezakonit način. Dakle, ima raznih načina, od klasičnog upada u stan pa do nekih tamo drugih stvari. To je zakonski regulirati tih stanara, dakle, ili ponuditi na otkup ili da to bude u najmu pa da se plaća, jer činjenica je da za tih 1800 stanova niko ne plaća ništa. S druge pak strane imamo, ako bi još nekako mogli razumjeti da se beskućnik useli ili neki socijalni slučaj još nekako imati razumijevanja, kaže zakon ne moraju poštovati svi, ali ovaj podatak da ima preko 2000 poslovnih prostora koji se u gradu Zagrebu koriste, a da ti koji ga koriste gradu ne plaćaju ništa, je nešto što moramo žurno pokušati riješiti, jer takvo stanje je neprihvatljivo i neodrživo. A na koncu konca to je financijski gubitak popriličan za grad i za proračun. Da, veliki je to problem. Nadam se da ćete uspjeti to saznati vi kao gradski zastupnik o čemu se radi, je li to zapravo stvarno istina? Pa, pitat ćemo pa ćemo vidjeti. Ja se žarko nadam da će neko demantirati i reći nije točno, ja sretan. Evo, gospodine Špika, što vi mislite, hoće li doći do smjene uprave Zagrebačkog holdinga? Evo, šuška se to već unazad, zapravo od kad se gradonačelnik Bandić vratio, ali sada sve češće unazad tjedan dana. Pa ako ste pratili moje izjave od početka u navodnike problema koji je izbio nakon pritvaranja gradonačelnika, onda vam je jasno da ću ja reći da te uprave nije trebalo ni biti. A zbog čega to tako kažem? Iz jednog prostog razloga. Dakle, netko je na izborima dobio legitimitet da bira svoje suradnike. Neki od tih suradnika jesu i vodstvo uprave. Ja ne znam zašto je obnašateljica
dužnosti gradonačelnika ili tadašnja zamjenica gradonačelnika krenula u raspisivanje natječaja i biranje uprave po javnom natječaju. To znači da osoba koja je dobila izvorni legitimitet od građana ne želi preuzeti odgovornost za izbor ljudi najvećeg tima koji će upravljati najvećom tvrtkom grada Zagreba. S jedne strane, dakle, strah od odgovornosti, a s druge strane, ako ćemo uzeti neku tvrtku, neku agenciju da nam bira upravu, a onda šta je sa mojim sposobnostima da ja sam pročinim, ako sam ja u toj ulozi, tko će mi to voditi. Dakle, po meni je bilo sasvim jasno da će ta uprava trajati samo onoliko dok gospodin Bandić ponovo preuzme svoju ulogu gradonačelnika. On je to preuzeo meni ovdje, ja ne vidim ništa sporno u njegovom postupku. To mi se čini logično. Na kraju je njegova riječ zadnja, evo on je i rekao da su njemu ti menadžerski ugovori u današnje doba da su nekako precijenjeni, međutim, s druge strane, gospodin Fičko, predsjednik uprave Zagrebačkog holdinga, je na izvanrednoj preskonferenciji rekao da on smatra da su oni prilagođeni baš za današnje doba što se tiče gospodarske krize i da ne misli dati ostavku. Pa eto, gradonačelnik će odlučiti, njegova je zadnja. Na kraju će morati, ako će i otpustiti upravu holdinga, otpremnina je visoka, oko 2,7 milijuna kuna. A to isto kao da kažete da li bismo mi sad išli da se raspusti odmah sadašnja vladajuća koalicija, sadašnja vlada Republike Hrvatske jer je nesposobna. Onda bih rekao, pa naravno, raspustit ćemo je odmah jer svaki dan sa ovom vladom je svaki dan sve više i više pričinjene štete. Dakle, ako imamo gradonačelnika s jedne strane, imamo upravu holdinga s druge strane koji ne komuniciraju i ne surađuju kako treba, to znači da ta uprava holdinga ne može funkcionirati u interesu grada, odnosno ono koji grad predstavlja. I sasvim je logično, meni je logično bilo da sama uprava ponudi svoje mandate na raspolaganje. Mislim da bi u tom slučaju čak i gradonačelnik možda napravio step back i rekao, čekajte malo, dakle ovi ljudi se ne plaše onoga što ispred njih čeka, idemo onda razgovarati. No međutim, takvo postavljanje uprave, kao mi imamo taj ugovor, pa ćete vi nama isplatiti to obeštećenje ili to kako se već to naziva, jest potez nekoga koji je očito i potpisivanjem tog ugovora znao da će to pravo konzumirati. Dakle, s jedne strane ništa nije sporno u takovim ugovorima, to je danas najnormalnija praksa, no u ovim uvjetima u kojima su oni potpisali taj ugovor znali su do koliko će on dugo vrijediti. Prema tome, to je samo jedan ovako loš politički spin. Vidjet ćemo za par dana kako će se sve to odigrati. Vi ste predsjednik bloka umirovljenika Zajedno i gradski zastupnik ste te stranke, pa kakav je standard umirovljenika u gradu Zagrebu? Standard u gradu Zagrebu, posebice kad govorimo o umirovljenicima ili bilo kojoj drugoj socijalnoj skupini, je puno bolji no u mnogim drugim sredinama u Republici Hrvatskoj, ali nikad ne toliko dobar da ne bi mogao biti još bolji. Dakle, s jedne strane možemo biti zadovoljni, možemo slobodno s ponosom reći da je Zagreb jedan od socijalno najosjetljivijih gradova, posebice kad su ove najugroženije skupine, a umirovljenici naprosto jesu jedni od njih, i tu doista grad pokazuje jedan vrlo visoku razinu senzibiliteta prema njima, omogućavajući i niz tih pogodnosti koje u mnogim sredinama nema, počev od besplatnog prijevoza pa do dodatka na mirovinu ukoliko je ona mala i tako drugi niz stvari. Sam veliki grad kao metropola samo po sebi daje s jedne strane jako velike prednosti u odnosu na manje sredine, ali isto tako vuče sa sobom i sve ono što je negativno. Dakle, cijena, što bi ja rekao, življenja u Zagrebu je puno veća u nekim možda manjim sredinama, pa onda to teško nadoknaditi u realnom smislu. Ali kažem, Zagreb se može potičiti da je jedna socijalno osjetljiva sredina. E sad, u svemu ovom postoje i niz problema koji se pojavljuju, koji do sada nisu bili uzeti u obzir, ali otvorit ćemo pitanje po pitanje, temu po temu, pa ćemo to pokušati riješiti. I sutra ćete se isto dići jako rano kako biste se prijavili na aktualni sat, postavit ćete gradonačelniku jedno pitanje, odnosno daćete mu prijedlog, o čemu se radi? Pa gledajte, postoji jedan dio ljudi koji ulaze u starosnu mirovinu, dakle, imate čist primjer ljudi sa 40-41 godina radnog staža, cijeli radni staž je proveo u Zagrebu, dakle, cijelo vrijeme je plaćao poreze i prireze gradu i radi male mirovine s kojom ide i radi visokih troškova življenja u Zagrebu je prisiljen, a još ako je bio podstanar, dakle, nema što prodati i dakle, ili je prodao ili je napustio Zagreb i preselio u Zagrebačku županiju, odnosno u neko mjesto koje je manje zahtjevno, dakle, trošak je puno manji, ima možda nešto malo vrtla, pa možda nešto malo i povrća i voća i tako. I sad imamo jedan dio ljudi koji su možda na
500 metara od granice grada Zagreba, ali samim prelaskom granice grada Zagreba oni su izgubili sve mogućnosti i sve one benefite koje ima i umirovljenik sa ove strane crte. Dakle, bez obzira što je on 40 godina izdvajao u gradu Zagrebu poreze i doprinose, dakle, on u ovom trenutku nema ni dodatak, ni mirovinu, ako je ona manja od 1500 kuna, ni besplatni prijevoz, ni niz drugih stvari koje umirovljenici u Zagrebu imaju, a taj umirovljenik u Zagrebu je, recimo, ali uzmite ovo čisto kao kolokvijalno, mogao je prekjučer doseliti u Zagreb iz neke bilo koje druge sredine, on to ima, a ovaj koji je to 40 godina Zagrebu davao, nema. Dakle, to je jedna nepravda koju ćemo pokušati ispraviti, pa ako je greška u pravilniku, onda ćemo zatražiti od Gradskog ureda za socijalu da izradi prijedlog kako bi se tako nešto promijenilo, to je nepravedno. Dakle, ne kažem da nije u skladu sa pravilnikom, ali je to nepravedno prema tim ljudima koji su dali praktično sve u cijelom svom radnom vijeku u gradu Zagrebu. Mnogi umirovljenici žele otići i u domove za starije i nemoćne, privatni su im uglavnom preskupi. Htjeli bi ići u gradske domove koji su prepuni i liste čekanja su velike. Imate li vi kakvi saznanja? Hoće li se graditi novi domovi ili će to ići na neki drugi način? Bilo je planirano da će se raditi negdje 10-ak umirovljeničkih domova na području grada Zagreba, no međutim i ovo smanjenje prihoda u proračunu je normalno da će limitirati jedan dio realizacije tih projekata. Dakle, ne znam u ovom trenutku točno sa koliko se ti uopće planira u ovoj godini, već ne, jer je to relativno kasno, ali tamo u 2016. pretpostavljam da će se početi sa kamenom temeljicom za nekoliko tih domova za umirovljenike. No, i da ih se napravi 5 ili 10, mi još uvijek nećemo riješiti taj problem, budući da je 10-struko veći interes, no što bi bio taj, nego što bi se mogli izgraditi kapaciteti u gradu Zagrebu s jedne strane. S druge pak strane, te domove netko mora financirati. Dakle, iz proračuna države svake godine sve manje grad Zagreb dobiva za subvenciju tih troškova za umirovljenike, odnosno za osobe starije životne dobi. Tako da, recimo, ako se ne varam, za prošlu godinu je to bilo preko 20 milijuna kuna i sam grad Zagreb morao subvencionirati dio tog troška. Ako se napravi još 4, 5 ili 10 domova, to će se samo udvostručiti ili još u više stručiti. Dakle, tako jedan problem treba riješiti i na nacionalnoj razini, ne prepuštajući i ne prepustiti to sve lokalne jedinice samouprave da se ona misli kako će te probleme riješiti. Ali ja mislim da nakon ovih parlamentarnih izbora sa jednom sasvim novom reformom socijalne i mirovinske politike ćemo uspjeti to dovesti u red, budući da ova vlada je na izmaku, a i da sad nešto hoće napraviti, više nema vremena za tako nešto. A do sada u ove 3,5 godine nisu pokazali ni interes, ni volju da bi tako nešto željeli ili mogli ili znali riješiti. Mislite da će onda biti bolja komunikacija i da će se više sredstava dati baš i za to? Pa naravno, Blok umirovljenici zajedno je sastavni dio domoljubne koalicije i naša komunikacija je na dnevnoj razini. Dakle, nama se ne može dogoditi da mi prilikom sutrašnje formiranja nove vlade kažemo da nas ne zanima resor umirovljenika ili resor socijale. Pa zato što smo u koaliciju, želimo preuzeti odgovornost i biti taj sukreator te jedne nove socijalne i mirovinske politike. Dakle, ne bježimo od odgovornosti, poput ove druge političke opcije koja je sada parlamentarna, evo oni sa 4 zastupnika u Hrvatskom saboru kao da ne postoje, nikad i niste čuli. Možda ćete i sad čuti ovih mjesec, 2 dana pred izbore, ali kako bi rekli kasno, ptica crkuća. Vratimo se mi još malo gradu Zagrebu. Član ste odbora za predstavke i pritužbe i za socijalnu skrb. Na odbor za predstavke i pritužbe stvarno dolaze razni problemi građana grada Zagreba. Jeste li zadovoljni koliko brzo i efikasno rješavate te njihove probleme? Pa često ste puta i vi tamo pa vidite koliko se puta određeni problem ponavlja i koliko neki uredi ili neki prozvani, ja ću reći prozvani u svezi tih problema, ne reagiraju ili koliko puta često bešćutno reagiraju. Dakle, imamo jedno konkretno pitanje, bude često puta problem, dakle, građana. Dakle, ili je to rasvjeta, ili je to cesta, ili je to posjed, ili je... Dakle, u svakom slučaju je taj problem nešto što se može doslovce riješiti 24 sata. I onda vi vidite s kakvim se problemima ti ljudi susreću.
Oni upute predstavku u nekom uredu, ured umjesto da tu predstavku građana samo proslijedi onom čija je nadležno da taj problem riješi, on jednostavno hladnošinovnično odgovore, to nije u našem resoru, obratite se tamo nekom drugom. To meni posebno ide na živce, jer tako se ne može komunicirati sa građanima, jer taj građanin koji se obraća tom uredu, bez obzira kome, taj građanin daje plaću toj osobi koja radi u uredu. I ta osoba u uredu mora pokazati zrnce više empatije prema tim ljudima koji imaju određen problem. Često puta vidjeli ste i sami, imamo predstavke, imamo pritužbi koje, a da se taj problem riješi, dovoljna samo topla riječ. Samo riječ, da nekog sasluša. A ovi često puta naša birokracija jednostavno hladna, nema uopće vremena da bi im se obratila. No primijetili smo da sve veći intenzitet ima tih pritužbi, ali isto tako i da ovi kojima se mi obraćamo, dakle uredi ili službe koje jesu u gradu, sve ozbiljnije shvaćaju ono što mi od njih tražimo, jer vidjeli ste i sami, nekoliko puta smo i mi bili poprilično rezolutni i oštri u odgovoru tom uredu kad smo im rekli, sad nemojte nas povlačiti za nos, nismo dječica, ajde odgovorite na to pitanje kako spada, pa ćemo onda vidjeti što možemo dalje. Tako da je počela je biti tu jedna poprilično visoka doza ozbiljnosti i odgovornosti kod onih kojima se odbor obraća u ime ovih koji podnose predstavke. Evo, gospodine Špika, zadnjih 4 minuta emisije, ali ja bih voljela da se dotaknemo i otpada kojeg smo, meni se čini, nekako u zadnje vrijeme ostavili po strani, iako je to gorući problem grada Zagreba. Sjetilo me to, sad ova tematska sjednica što će biti za sport, bila je i tematska sjednica prošle godine za otpad. Vi ste spomenuli nekakvu noviju tehnologiju zbrinjavanja otpada. Pa gledajte, mi imamo nekoliko tih tehnologija, nekoliko razina kako se može riješiti uopće taj otpad. Jedan je ovo što mi sad radimo na Jankuševcu, dođi iz kamion iz trese, sad to zatrpamo, to je najprimitivniji način. Imamo način gdje imamo sortiranje, pa onda ono što ostane, kompostana ili reciklaža, neki drugi dio. I imamo danas najskuplju tehnologiju, to je plazma tehnologija koja uništava praktično sve, ali imamo emisije dima, dakle ima nekih štetnih tvari, a i s tim načinom bi uništili dosta toga korisnog materijala, a i puno košta. Dakle, MBO tehnologija koja se u ovom trenutku u svijetu primjenjuje, možemo je primijeniti i mi, može omogućiti da kompletan otpad u gradu Zagrebu riješimo, dakle onaj dio koji može ići u reciklažu da recikliramo, onaj dio koji se može pretvoriti u plin, u energiju, nešto drugo, da pretvorimo to bez štetnih emisija, tvari i plinova. Ta tehnologija postoji, ja sam tu tehnologiju vidio i ta tehnologija ne da bi omogućila dnevno zbrinjavanje kompletnog otpada za grad Zagreb, nego bi u nekoliko godina eliminirala i ovaj kompletni Jankuševac. Dakle, ne bi bilo nikakvog smrada, dobili bi jednu livadu, pa izvolite iskoristiti za nešto pametnije. I to ima. Jeste li to predložili gradonačelniku Milanu Bandiću? Pa gradonačelnik je upoznat bio s tim, no međutim, znate sami da to je neposredno bilo prije ovih nemilih scena oko gradonačelnika, oko ove političkog cirkusa koji su mu bili pripremili. Evo sad on polako hvata zalet i pretpostavljam da ćemo vrlo brzo ponovo se uhvatiti te teme i gradonačelnik je upoznat i što je to i vjerujem da će on to apsolutno prihvatiti jer on vidim da prihvaća ono što je najbolje za grad Zagreb, a u ovom trenutku je to najefikasnija, najjeftinija i najefikasnije što je bitnija tehnologija koja se može primijeniti uopće. I rješava problem. Veselili smo se da će Zagreb biti grad kandidat za Europsku prijestolnicu kulture, međutim nije. Evo, ispao je iz kandidature, pa vaš komentar? Pa evo, u određenom trenutku se dogodilo da smo sam taj prijedlog slali iz brda s dola sve u zadnji trenutak, tako da me nije iznenadilo to što nismo prošli, ali ništa to posebno neće naškoditi gradu Zagrebu. Vidimo da je grad Zagreb svake iz godine u godinu sve posjećenija i cijenjenija destinacija za naše strane goste. Dakle, pokušat ćemo ponovo sljedeće godine i kako ono kažu, više sreće drugi puta. A za naše strane goste sigurno nije bila dobra slika na Markovom trgu neki dan kad su naši branitelji bili ispred crkve, u crkvi, pa sada ta komunikacija na relaciji Vlada Republike Hrvatske, ministarstvo i branitelji. Evo danas je to nekako sve okončalo, pa vaš komentar na cijelu tu situaciju i svih tih 222 dana, ja mislim da su branitelji u šatoru.
Nekoliko činjenica je tu i više, no potpuno jasno. Dakle, dijalog je nešto bez čega ne možemo. To je jedna sva druga priča. Ja isto tako i kao branitelj dajem apsolutnu potporu svim braniteljskim zahtjevima za sve ono što bi bilo opravdano, pa i čak i ako nije opravdano, dakle dajem pravo braniteljima ili bilo kome drugom da prosvjeduje, ali u okviru zakona Republike Hrvatske, jer ja kao branitelj i svi kolege u Savskoj smo se borili za državu koja će biti vladavina prava. Dakle, s tog stanovišta nema apsolutno nikakve dvojbe. S druge pak strane, događaji koji su se odvili na Marku trgu je nešto što ja vjerujem nitko nije očekivao, možda čak ni od vinovnika onih događaja nije očekivao da će se nešto onako benigno izroditi u nešto ozbiljno, pa čak na trenutke možda i opasno, ali hvala Bogu sve se završilo na miran, dostojanstven način, tako da ne može nitko reći ni da je pobjedio, ni da je izgubio, što u ovom trenutku nije ni bitno. Bitno je da su branitelji i premijer našli vremena i našli prostora za dijalog i mislim da će se u tom dijalogu sva ta problematika riješiti, a branitelje pozivam da u svakoj svojoj akciji koju će eventualno napraviti sutra prekosutra vode računa da su oni skupa sa nama koji nismo bili na Markovu trgu, da ih podržavamo svim njihovim opravdanim zahtjevima, ali isto tako da im napomenemo da uvijek imaju na umu da smo se svi skupa borili za jednu državu koja će biti vladavina prava, za demokratsku državu Hrvatsku, da to uvijek imaju na umu, jer od njih se to očekuje više, no od nekih drugih. Gospodine Špika, hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Vidimo se sutra na sjednici Gradske skupštine. Hvala vam na pozivu. A vas, poštovani gledatelji, pozivam da sutra od 9 sati ujutro na programu Mreže TV pratite 27. sjednicu Gradske skupštine Grada Zagreba. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.